knjižica broj 86 je gotova. To znači da ih je prije nje bilo objavljeno 85. I dalje su besplatne i ostaće besplatne dok Isus ne dođe. Ovo je riječ Božja. Ovo je knjižica od iznimne važnosti. Otac silazi. Kad kažemo silazi, razumijemo da on ne mora sići, on je tu. Kad kažemo da silazi, to znači da mi osjetimo njegovo prisustvo dok nam govori. Susreće nas u našoj nevolji, jer mnoge molitve zemaljske djece ne podižu se do prijestolja, eventualno do prvih ovih kišnih oblaka, pa padnu nazad. Dok se naše molitve trebaju vinuti visoko do prijestolja slave, da Otac u njima percipira ugodan miris, to jest da On koji sve vidi i sve zna, svojim svevidećim okom u našim srcima otkrije iskrenu ljubav prema sebi. To je značenje ugodnog mirisa kojeg On prihvaća, bilo da se radi o žrtvi, bilo da se radi o molitvi. Knjižica broj 86, molitva u duhu i u istini. Ja uvijek osjećam kao trudničke bolove jedno vrijeme prije nego što knjižica izađe. Tako jedan pritisak se osjeti iznutra, jer duh je uključen i onda skenira svaku objavu, rečenicu, da to bude pred vama jedna simfonija očeve ljubavi, da onaj koji čita uhvati poruku i da ga donese do očevog srca, da mu Otac može izlit svaku milost kako je obećao, da može živjeti u ovom životu pobjednički kako i valja po Kristu Isusu koji nam je prethodio na zemaljskoj stazi i pokazao što možemo kad je Duh Sveti Boži u nama aktivan i kad djelujemo u zajedništvu s Ocem. Hvala tebi Isuse. Evo juče tijekom predavanja naš rob je ovdje kojemu se oči otvore kako Duh hoće, to je prema 1. Korinčanima 12:10, dar razlučivanja duhova. Kaže, imao sam najprije viđenja, onda i objavu. Svjetlosni snop je sijao s neba i onda je kao zapalio vatru svugdje u prostoru i poželio sam u sebi znat što to znači. I čuo sam odmah glas, ja želim rasplamsat vašu ljubav prema meni. To je čista istina, to je svjetlo o ljubavi koje nas na zemlji koji smo bez ljubavi i u potrazi za ljubavlju vodi sigurnom stazom nazad k Ocu u kraljevstvo ljubavi. Ovo je uistinu sveta misija, jer ljubav se ohladila u ove posljednje dane, bezakonje razmahalo po Mateju 24:12 i ljudi uistinu vođeni su svojom palom prirodom, zaslijepljeni, ne vide taj put koji vodi nazad u život. I moja je molitva za sve nas da mi uistinu prepoznamo u srcu da ovo jest očev glas, a ne ljudski. Jer u trenutku kad mi to prepoznamo, kad ovu riječ primimo po 1. Solunjanima 2:13, ne kao riječ ljudsku, nego kao riječ Božju, ona odmah djeluje u nama koji vjerujemo i ostvaruje svoj namjeravani učinak, a to je da nam daje svjetlo i snagu bez kojih ne možemo uspješno završiti ovo naše zemaljsko hodočašće. U 1. Solunjanima 5:17 kaže, molite bez prestanka, pri tome ne misli da mi non stop govorimo, da jednostavno blebećemo naučene riječi, nego da smo non stop u kontaktu s Ocem. Iskrena molitva srca je bez riječi. Otac vidi ono što je u tvom srcu i on reagira na to. Riječi su zbog drugih ljudi. Otac vidi što je u tvom srcu, ti to ne moraš ni izgovoriti. Riječi su zbog drugih ljudi. I Otac uistinu ovim blistavim svjetlom želi obasjati stazu koja vodi do njega, stazu istinske ljubavi. I ja vidim da ljudi to ne vide, a On jedino traži naše srce. Zato nam se objavljuje. Ovo je čista istina. O čemu je istina čista? O očevoj beskrajnoj ljubavi prema svoj njegovoj djeci. Ta ljubav nikad ne jenjava. Ona ne prestaje, ne odustaje i budući da je savršena, ona hoće postići cilj.
ne može podbacit. E tu ljubav bi mi trebali upoznat i ona čini uistinu, ona čini pravu, dječju, povjerljivu, istinsku, duboku molitvu u duhu i u istini. I kad mi napravimo taj spoj, kad se očeva ljubav pri tom spoju ulije u naše srce, kad ga mi u sebi imamo i time spoznajemo kao ljubav, e onda mi ne sumnjamo da on hoće ispuniti svako svoje obećanje, da hoće uslišiti svaku našu molitvu jer nas ljubi. Jer nas ljubi. Knjižica broj 64 spomenuta je više puta tijekom ove serije seminara. Možemo reći da je to sestrinska knjižica. Knjižica broj 64 nauči nas moliti je knjižica koja je tijekom čitanja kod ljudi uzrokovala najviše nadprirodnih događaja ili očitovanja. U toj knjižici, kako je bilo rečeno, ja bih htio jedan dio danas pročitati jer mi se čini važno, a i da vas uputim na nju, da vas potaknem da to uzmete zajedno, da ne propustite ni jednu očevu riječ. U toj knjižici ima poglavlje, spomenuli smo ga, govori o nesumnjivoj vjeri u Boga. I mi moramo razumjeti što to znači, kako se postiže ta vjera, jer čovjek koji sumnja, govorili smo prvog dana ovdje prema Jakovljevo 1, stihovi 5-8, nalik je čovjeku koji je podvojenog uma. On ne vidi dobro, on se stalno koleba, kojega poput mora, kojega vjetar ziba ili nosi amo tamo. Neka takav čovjek koji sumnja, podvojenog, dvostrukog uma, ne misli da će išta primiti od gospodara. I mi moramo razumjeti da sumnja ili nevjera s naše strane čini otpor koji onemogućuje očevoj ljubavi da djeluje u našem životu na blagoslov, i zato nam Otac govori. Dakle, ispravna molitva u duhu i u istini uvijek je uslišena. To je moćna izjava. I Otac želi da su naše molitve uvijek uslišene, jer mi smo u potrebi za blagoslovima, za milošću, za potporom, za snagom. Mi smo u potrebi za njegovim prisustvom koje je aktivno u našem životu. Mi ne možemo bez njega. A budući da smo odvojeni zbog pada i naše pale prirode, on je izgradio most. Molitvom ga možemo dosegnuti, premostiti taj veliki jaz kojeg smo mi sami skrivili zbog pada i promjene u našoj prirode. Time naša priroda kao neljubav u našoj prirodi, neljubav, odvaja nas od Oca i prepušteni sebe. Ako bi čekali da sazrijemo, nama bi trebalo jako, jako dugo vremena da bi mogli ponovo uživati ono što smo izgubili, a što nam On kroz molitvu nudi već sad kao milost, da mu se vratimo što prije. Ovo je tema od iznimne važnosti, jer molitvom mi premošćujemo taj ogroman jaz koji je nastao između nas i Oca. Time božanstvenosti, time blagoslova, time snage, time svjetla, našom vlastitom krivnjom. Ja bih htio da mi to razumijemo, i zato je ova tema toliko važna. I uistinu ljudi to nesvjesno osjećaju i zato ih toliko i privlači. Dakle, iz knjižice broj 64, iz poglavlja sumnja spriječava uslišenje molitvi, čvrsta vjera postiže sve, kao dodatak onome što se nalazi u knjižici Molitva u duhu i u istinu u trećem poglavlju, gdje govori, kao i naziv seminara, da ispunjenje naših molbi ne ovisi o volji Božjoj, nego jedino o snazi naše vjere. Ja bih vam htio nešto dodatno razjasniti, pa prelazim onda na zadnju objavu iz tog poglavlja koja je preostala, i onda ćemo zaključiti ovo naše plemenito nastojanje, a to je da djetetu koji istinski traži pomognemo da uhvati očevu ruku koju on milostivo pruža
i čeka samo taj poziv, taj vapaj da dijete izdigne iz ovog svijeta, iz ove tame, iz ove muke i nevolje u svoje sveto prisustvo i da ga lagano, bezbrežno, neustrašivo poput dobrog pastira povede do cilja ovom tamnom dolinom sjenki smrti. O, volimo te Isuse. Dakle, objava 7417, ovo je veličanstvena objava. Nesumnjiva vjera u Boga. Dakle, pismo opetovano naglašava da mi moramo moliti s vjerom ako ćemo primiti, a ne možemo primiti ako ne molimo, a dok ne molimo, hvala tebi Isuse, ona ne može dati da nas ne prisili, iako nas ljubi i zna što nam nedostaje. Zato moramo moliti da nam može dati ono što nam je potrebno, što nemamo jer smo izgubili vlastitom krivnjom, a bez čega ne možemo na zemaljskoj stazi. Zato moramo moliti da nam može dati što nam treba, a ne može nam dati ako neispravno molimo. I tu se mi nalazimo u najvećoj nevolji. U stvari je to nevolja, ona je duhovne prirode. Ovo su sve posljedične nevolje, ove koje mi susrećemo u svijetu, u tijelu, u materijalnome, ali ovo je stvarna nevolja, je naša odvojenost od Boga i Oca, naša izolacija i time naša slabost, naša nemoć, naša tama, naše neznanje. I tako slabi i nemoćni i odvojeni od njega, mi smo izloženi i lak plijen protivniku koji po 1. Petrovoj 5.8 uistinu ide uokolo kao ričući lav i gleda koga da proždre. I nažalost, one koji su bez vjere proždire, jer u 9. stihu kaže: oduprite mu se čvrsti u vjeri, znajući da i vaša braća diljem svijeta trpe iste nevolje. Pa evo, ja ovo ne bih htio da propustite. Dakle, knjižica broj 64 dobrim dijelom radi komplet sa ovom našom knjižicom. A zašto vam to govorim? Da bi vi bili bolji, da bi čuli sve što nam ima za reći, da ne propustimo ni zarez, jer sve je dragocjeno, i da shvatimo što mi moramo činiti da zagrabimo sve te blagoslove koje nam je On već osigurao u Kristu Isusu i pripadaju nam po njegovoj milosti. Po Efežanima 1.3. Dakle, nesumnjiva vjera u Boga. Kaže, sve vaše molitve će biti uslišene samo ako molite na ispravan način. Sve vaše molitve bit će uslišene ako molite na ispravan način. Koji je to ispravan način, mi uglavnom ne znamo. Jer kad bi znali, sve naše molitve bile bi uslišene. I kad bi sve naše molitve bile uslišene, to bi bio život u pobjedi, u nadmoći, bezbrižan, lagan, u potpunoj opskrbi. Kad bi sve naše molitve bile uslišene i kad bi mi molitvom u duhu i u istini primili svaki blagoslov ili sve što nam je potrebno za uspješno zemaljsko hodočašće, a što nam pripada po milosti Božjoj u Kristu Isusu, mi bi imali službu. Mi bi bili svijetli, silni i zamjetni. Mi bi bili nadmoćni i proslavili bi ga svakim korakom i slavili svakom riječu. A sve to nismo jer ovo ne razumijemo, jer ovo propuštamo i onda ostajemo odvojeni od njega. A odvojeni od njega smo slabi, nikakvi, prosječni, nezamjetni, bespomoćni, svladani u oskudici svake vrste. Ja hoću da vi ovo dobro razumijete, da vam ovo ne bude, evo, još jedna knjižica, jer ovo nije još jedna knjižica. Molitva je najveća milost za palo biće koje je vlastitom krivnjom zbog neljubavi odvojeno od Božjeg života i time u velikoj nevolji. I prepušten sebi milimetarskim napretkom, on bi uživao ove blagoslove nikad, ko što se vidi po ljudima koji nastoje najbolje, ali jedva da rastu ili polako napreduju. A mi kroz ispravnu molitvu možemo sad primiti sve što nam treba i strelovito napredovat milošću Božjom. Pa vas molim da ovo razumijete, kao što trebate razumijeti gdje je problem, što je tema ovog seminara. Ne da čekaš njega, jer ljudi čekaju zbog lažnih doktrina, naravno. Doktrina o milosti, kako se propovijeda, je lažna doktrina. Jer ljudi su lažno naučavani da milost naš Bog i Otac dijeli suvereno, proizvoljno, kako mu se ko svidi.
No to bi bilo nepravedno i neljubavno. Bog naime nije pristran. Djela 10.34 Rimljanima 2.11 Bog nije pristran. Milost je za sve i milost je trajna. Time je on učinio sve što treba i pripremio svu milost. Ali svi učinci milosti u tvom životu, da te ne prisili, jer milost je ljubavni dar, svi učinci milosti ovise samo o tebe. I zato kršćani ne trebaju stalno trubiti o Isusu i njega slavit i promašit bit svega, nego trebaju non stop mislit na sebe i gdje su oni promašili, da ne iskoriste to što im je on milostivo osigura. Jeste razumjeli ovo? Dakle, svo težište je na nama nakon križa. On je sve dovršio i sve nam je uručeno kao milost. Ali učinci milosti ovise samo o nama, o našoj volji, o našem djelovanju, o našem razumijevanju. I stoga život u porazu, u jadu, u bolesti, u oskudici, isprazan život u nesreći je naša krivnja, a ne neko Božje uređenje. Hvala tebi Isuse, kako oni to krivo razumiju, gdje se oni drže u izvjesnoj pasivnosti čekajući njegovo suvereno djelovanje, i to donosi štetu mnogim ljudima. Ja hoću da ovo dobro razumijete, da je težište na nama, kao i kod spasenja. O, volimo te Isuse, jer da je na njemu, svi bi se spasili, jer to je njegova volja. On ne želi da ni jedan propadne, nego da se svi spase. Nije li tako? Tako je sasvim izvjesno, volimo te Isuse. Po drugoj Petrovoj 3.9, hvala tebi Isuse, i prvom Timoteju 2, stihovi 4-6, on želi da se svi spase i dođu do spoznaje Božje, do Krista Isusa, do otkupljenja. On želi, ali se ne spašavaju svi njihovom krivnjom. Jel ovo razumije? Ovo je jako važno. E, to važi i za žrtvu i za sve što nam je priskrbio žrtvom. Svo težište je na nama. Ovo je jako važno. E, zato nam se u toj nevolji on objavljuje, da mi to razumijemo. Dakle, sve vaše molitve će biti uslišene samo ako molite na ispravan način. Ali Otac, ovo je jako važno da znamo tko govori, kome govori i zašto govori. Otac nebeski, svemogući Bog, čista ljubav, koji nas beskrajno ljubi, nama njegovo izgubljenoj djeci, izgubljenim ovcama koje ne vide dobro stazu života i lutaju i opasnosti su, sunovratice niz litice ili biti zaklani od vukova, on nam govori da nas vrati k sebi, i mi smo u potrebi za tom riječju koja nama izgubljenima obasjava stazu života, koja vodi nazad k njemu po psalmu 119.105. Dakle, ali za sad vi ne znate što podrazumijeva ispravan način molitve, pod navodnicima. Ali za, Otac govori, za sad vi ne znate što podrazumijeva ispravan način molitve. Pazi sad ovo. Inače, dakle da znamo, inače bi živjeli potpuno bezbrižan život na zemlji, budući bi mi vjerovali ili se uzdali u mene u svakom trenutku. Jer kad bi mi bili u intimnom odnosu s njime i osjećali živo prisustvo kroz intimnu molitvu, tvoj život u ljubavi i potpuno povjerenje, onda bi naš život u zajedništvu s njime bio uistinu lak i bezbrižan, jer onda bi psalam 23 bio naša stvarnost od prvog do zadnjeg slova. I uistinu po šestom stihu psalma 23 sve dane našeg života bi nas pratili dobrota ili milosrđe ili sreća i milost, kako se mogu prevesti te hebrejske riječi. I mi se ne bi ničega bojali, jer bi znali da je gospodar stvaranja kod nas, pored nas svojim štapom, što znači silom svojom, nas štiti cijelom dužinom puta, i ništa, niko i nikad nam neće
ne može nauditi po psalmu 23, 4. stih i bili bi potpuno opskrbljeni jer bi znali koliko nas ljubi i oslonili bi se na njegovu očinsku skrb i onda nam ničega ne bi nedostajalo po psalmu 23.1. Jel ovo razumijem? Dakle, jako važno. Dakle, ako ti nisi takav, ti si promašio. I sav pogled je na tebe. Jer on je sve već učinio. Sve je vaše. 1. Korinčanima 3 stihovi 21 do 23. Sve je vaše. Dakle, on nam je sve osigurao. Uživamo li mi to? I što čekamo ako nam je to dostupno? Kao mi to ne bi uživali. Ne lažeš, uživao bi, ali vlastitom krivnjom ne uživaš. Dakle, sve vaše molitve će biti uslišene samo ako molite na ispravan način, ali za sad vi ne znate što podrazumijeva ispravan način molitve, inače bi živjeli potpuno bezbrižan život na zemlji, budući bi mi, Otac velikim slovom, vjerovali u svakom trenutku. Slušaj sad ovo. Što nam nedostaje. Ja, dakle, kad nama, recimo, ako mi nemamo za režije, onda nam nedostaje novac i to se zove materijalna nevolja. Ako smo mi bolesni, ako nam je tijelo svladano i ne možemo ustati s kreveta, onda nam nedostaje snage i zdravlja i onda smo mi u nedostatku. Ako nam nedostaje spoznaje, ako nam nedostaje vjere, mi smo u velikoj nevolji, imamo veliki nedostatak i u tu nevolju on silazi svjestan naše velike potrebe i daje nam ruku pomoći, a ne može nas prisiliti i zato nam govori. Jer kad nam govori, on ne ulazi nasilno u naše srce, nego kuca na vrata srca. A na nama je da li ćemo biti poslušni riječi kao vršitelji ili samo ljeni slušatelji koji zavaravaju sami sebe. I ako mi primimo riječ u srce kao vršitelji, ta riječ postaje tijelom u našem životu i stvaruje namjeravani, a od nas željeni učinak. Po otkrovenju 3.20 i Jakovljevo 1, stihovi 21 do 25. Međutim, Otac govori, vama nedostaje ovo čvrsto pouzdanje u mene. To smo jučer govorili. Vama nedostaje ovo čvrsto pouzdanje u mene, otud vi niti ne možete molit pravilno. Dakle, bez čvrstog pouzdanja mi ni ne možemo molit pravilno. E sad, on zna koja je naša bolest i dao je dijagnozu. Ali, za razliku od ljudskih krivih učitelja, božanski učitelj nam nudi rješenje. On odmah nudi rješenje i to rješenje vam dolazi u obliku riječi i ovdje vam je upakirano u knjižicu. Ste razumjeli? I dok vi ovo ne razumijete, ne možete se pravilno odnositi prema ovoj milosti. To vam dođe kao, pa da, još jedna objava. No nije to tako. Mi smo u velikoj potrebi za ovom riječi. Jer jedino tako možemo premostiti taj veliki jaz. Mi ga polako premošćujemo milimetarski našim naporima ljubavi. Ali nećemo uspjeti bez njegove milosti. Preslabi smo. Protivnici su prejake. I mi to moramo razumjeti i iskoristiti svaku milost. Dakle, međutim, vama nedostaje ovo čvrsto pouzdanje u mene, povjerenje. Otud vi niti ne možete molit pravilno. Vi sumnjate, pazi, te i dalje nastavljate tražit, premda vi trebate jedino čekat na uslišenje bez sumnjanja. To smo jučer govorili. Ajmo iz početka. Dakle, ovo je važno. Vi znate kao što ja znam da puno ljudi moli. I to je u redu. E sad, nakon molitve postavlja se pitanje, kad ponovo moliti, jer to smo jučer također rekli, a kad ponovo ne moliti, moliš kad molitva nije uslišena, jer nisi ispravno molio. A ne moliš kad je molitva uslišena. Dobro, ako je molitva uslišena, ja svejedno još nisam vidio to uslišenje jer sam primio po vjeri.
Dobre, koja je onda razlika između molitve bez vjere i molitve s vjerom, kad ni jedna ni druga odmah ne donose očitovanje? Jer kod molitve s vjerom sam ja napravio spoj s Ocem i objava njegove ljubavi u mom srcu kroz vjeru mi daje uvjerenje da me čuje, uslišio, i ja ne molim više nego zahvaljujem i siguran sam da uslišenje dolazi. A ako vi nakon molitve i dalje imate strah i brigu i nesigurnost i osvrćete se okolo, onda niste ispravno molili. Jeste razumjeli? Ovo je jako važno. A onda mi moramo raditi na sebi da bi se naša vjera osnažila, pa i to naučavamo. Jeste razumjeli ovo? Da vam ponovo, ovo je jako važno. Dakle, ovo je jedno od temeljnih pitanja. Jer ovo ljudi često pitaju, kako ću ja znat? Onaj koji je molio vjere, on zna da je primio, jer se kroz vjeru spojio s Ocem koji mu daje to jamstvo u srce. Koji nije molio vjere, nego samo pokušava, on nema jamstvo u srcu, nema sigurnost, pa je u brizi strahu i nastavlja moliti. I to je u redu. Za jedne je sljedeće, ponovit ću, a za druge je ono što smo jučer govorili. I svatko zna kako se osjeća. Nemoj mene pitati. Ste razumjeli? Evo objava 4.3.9.3. Onaj dio kojeg smo već nekoliko puta spomenuli, jako je bitan. Jako je bitan. Dakle, istinska molitva u duhu istine. Danas ćemo ovu objavu na kraju nismo cijelu prošli, nego u tri puta na tri predavanja, nema veze. Pazi. Ako Bog ne usliši vaše molbe, ako ne nađete ispunjenje, onda niste ispravno molili. Pa stoga ponovo morate zvat i njemu predstaviti vašu nevolju. Ako molite za otklanjanje nevolje, jer samo trebate vjerovat da vas Bog ne ostavlja bez pomoći, a tad će vam biti pomognuto. Uvijek je do nedostatka povjerenja, jer vjera nije dovoljno duboka, tako da Bog ne čuje vaš poziv, to jest ne obraća pažnju na njega, slušaj sad ovo, kako biste spoznali što vam nedostaje. Ovo je jako važno. Dakle, nas nevolja razotkriva, jer pokazuje da li imamo vjeru ili ne. I ako mi u nevolji nemamo vjeru da nadvladamo nevolju s njegovom snagom, to je trenutak spoznaje poniznosti, pokajanja i onda rada na duši da osnažimo vjeru. I tu nas on susreće u našoj nevolji. Ovo je jako važno. Jeste razumjeli? Preskačemo, dolazimo na kraj objave. Ovo do sad nismo čitali, ovo je baš zanimljiva objava. Određena iskustva i nevolje vjere često su od Boga poslani čovjeku kako bi ga doveli do duhovnog razvoja. Pa kad on spozna da nema vjeru i razumije što mu je začinet da stekne vjeru, jer je prepreka takva da bez vjere ne može prevaliti, zato mu je dana, prijatelju moj, on će si raditi na vjeri. Nije li to veličanstveno uređenje? I sad mi to trebamo razumjeti. Pazi, kako bi ga doveli do duhovnog razvoja, i oni su stoga na određeno vrijeme na blagoslov, dakle te nevolje, no putem istinske ili duboke molitve isto tako bivaju otklonjeni. Dakle, te nevolje, pošto Bog nikad ne uskraćuje svoju pomoć onom čovjeku koji poput djeteta kod njega traži utočište. Nikad. Prepustite mu se, dakle ovo traži, prepustite mu se s punim povjerenjem i s vjerom očekujte otklanjanje onoga što vas pritišće i nećete biti razočarani, jer duboku vjeru Bog nikad neće pustiti da propadne. Pazi, on želi tu vjeru u nama. On želi tu vjeru. On želi da smo mi toliko uvjereni u njegovu ljubav, da bez obzira kakva prijetnja, kakav napad, kakva nevolja, mi imamo uvjerenje da nas ljubi, da je s nama. Stanemo u vjeri čvrsto uz njega i ne moramo ni moliti. A dok to nemamo, onda on traži molitvu, jer molitva premošćuje ta jaz koji je u nama, zato što još nismo napravili pravi spoj. Ovo je baš jako važno. Nastavljamo. Pazi.
opet i iznova sićušne sumnje će se pojaviti u vama s obzirom na to da li ću ja u stvari ispuniti vaše zahtjeve, i onda vaša molitva već nije kako bi trebala biti da bi bila uslišena. Neka čovjek koji sumnja zna da neće ništa primiti od gospodara. Takav čovjek. Dakle, uvijek trebate znat da je moja ljubav spram vas beskonačna i da ljubav sebe nikad ne uskraćuje. E sad ovdje, nakon što smo više puta to spomenuli tijekom ovih predavanja do sad, znači na 4 seminara, ovdje stajemo i idemo na ovo je jako važno, na konkretne upute. Jučer smo spominjali što kad mi sumnjamo, što kad nemamo dovoljno povjerenja. Dakle, ovo je jako važno da razumemo. Mi imamo rješenje za tu situaciju. Mi ne smijemo tu stat. Kad primijetimo u nama slabost vjere, kad primijetimo sumnju, kad primijetimo strah, kad primijetimo brigu, to je odvojenost od Oca. I mi imamo rješenje. Objava 4.1.5.0, ista knjižica, ali drugo poglavlje. To je poglavlje, hvala tebi Isuse, povjerenje u Oca, obećanje, molite i primit ćete. Ova objava je također jedna od najboljih koje imamo na temu molitve. Pazi sad ovo, slušaj sad ovo. Hvala tebi Isuse. Kaže, vama jedno nedostaje. Slušaj sad ovo. Dakle, zašto idemo polako? Jer imamo rješenje. Ja hoću da se ovo snimi, ja hoću da imate koordinate objava, da se u sobici možete posvetiti tome i otkloniti svaki problem koji je u vama zbog vaše nevjere, da razumijete točno gdje je problem, da uložite napor otkloniti ga i da onda sa snažnom, odvažnom vjerom možete baštiniti blagoslove i živjeti pobjednički život. Zato vam naglašavam da imamo u knjižici broj 64 dodatne objave koje su jako važne za našu temu, ali razumijete ovo? Pazi, dakle, Otac govori, vama jedno još nedostaje, neograničeno povjerenje u moju pomoć. Dakle, kad mi to imamo, onda sve imamo. E to je onda drugačiji poziv. Drugačije stanje čovjeka kad tako zaziva Oca. Međutim, vama još jedno nedostaje, neograničeno povjerenje u moju pomoć u svakoj nevolji tijela i duše. Međutim, baš to povjerenje tek i jest obilježje moje djece. Tek to povjerenje obilježava njegovu djecu. To smo govorili kroz Mateja 7, stihovi 7 do 11, i jučer smo govorili o tome i govorili smo sad također u Šibeniku i ranije u Splitu. Ispričavam se, kad smo počeli ovu seriju. Dakle, tu mi moramo napraviti spoj. Mi moramo prebivati u očevoj ljubavi koja nam je objavljena na križu, koju razumijemo po roditeljskom odnosu u prirodnome, dok ne primimo objavu. Jer kaže u drugim Korinčanima 5.14, ljubav nas Božja prožima kad promatramo ovo i onda križ, jedan umrije za sve. Dakle, ako vi, ovo je jako važno, ako vi hoćete upoznat očevu ljubav, vi morate ostaviti vrijeme za promatrat očima duše ono što je činio, što sad čini i obećao je učiniti za svu njegovu djecu, i prožet će vas ljubav Božja. I kad ste prožeti tom ljubavlju, onda iz te ljubavi molite sa potpunom uvjerenošću i ne sumnjate, i onda je svaka molitva uslišena, jer molite u duhu ljubavi i svoj iskrenosti srca. I to je prava molitva u duhu i u istini. Dakle, kaže, međutim, baš to povjerenje tek i jest obilježje moje djece koja dolaze Ocu i pred njega iznose svoje nevolje i potrebe. Ne samo nevolje, nego i potrebe. Jer on neće nas samo zaštitit, nego će nas i potpuno obskrbit. Volimo te Isuse. Mislim, hvala tebi Isuse da bar postoje negdje sluge koji razumiju ovaj princip nadmoći u Kristu Isusu. Pa jedan od njih kaže ovako, mislim,
kao što vi možete upoznat Božju iscijeliteljsku moć kad ste bolesni pa vas iscijeli, vi bi trebali stalno živjet pod utjecajem njegove božanske zaštitničke moći, tako da nikad niste bolesni. Ste razumjeli ovo? A volimo te, Isuse. Ste razumjeli ovo? Ovo je jako važno, jer je jedno i drugo od njega. Kao što vi poznajete njegovu iscijeliteljsku moć, pa kad vas on dotakne, vi se iscijelite, onda ste opet van reda, pa se opet razbolite, vi bi trebali cijelo vrijeme biti upoznati, iskušavati njegovu Božju zaštitničku moć, onda ti ni jedna bolest ne može pristupiti. A di si sad? A? O, volimo te, Isuse. Dakle, baš to povjerenje tek i jest obilježje moje djece koja dolaze ocu i pred njega iznose svoje nevolje i potrebe s vjerom u moju sigurnu pomoć. Kako možemo iznijeti molitvu u takvoj vjeri da smo sigurni u njegovu pomoć? Ključ je u Ivanu 15.7, kad se razumije u skladu sa božanskom istinom, a ne protestantskim naukom. Jer on najprije govori o tome što znači ostati u njemu, a govori da to znači živjeti u božanskoj ljubavi. I kad živimo u božanskoj ljubavi, onda poznajemo njega koji je ljubav. I kad ga poznajemo i prilazimo mu kroz njegovu riječ koja objavljuje sve što on svojoj djeci želi dat, onda uvijek primamo, jer molimo ono što nam želi dat, potpuno uvjereni da on ne može podbaciti jer je vjeran i jer nas ljubi. I onda naša nesumnjiva molitva seže do prijestolja i mi primamo svaki blagost. Jeste ovo razumjeli? Dakle, ostati u njemu znači živjeti u ljubavi, a ući u njega znači primjeti ga po vjeri, po poruci evanđelja. Jeste ovo razumjeli? Ovo mnogi ne razumiju. Hvala tebi, Isuse, i volimo te, Isuse. Dakle, kad ga mi poznajemo, primjerice, kao što jučer bilo rečeno, kao što ja poznajem moju mamu, kad ja nju pitam nešto, ja znam da će to ona meni dati. I obrnuto, kad ona mene pita, i ona zna da će primiti. Zašto? Jer se volimo, jer se poznajemo. O, volimo te, Isuse. Dobro? Pazi. Ni najmanja sumnja, ovdje se vežemo na zakonitost, ni najmanja, jer jučer je bilo rečeno da on mora poštovati zakon vječnog reda i da zato čvrsta vjera neće nikad biti razočarana, jer ona ulazi u zakon vječnog reda. Što je tome nasuprotno? Sumnja i nevjera, oni krše taj red i onda nas ne može uslišiti, jer je ta nevjera otpor prema njegovoj ljubavi, u principu je nepoznavanje Boga zbog neljubavi. To vam je u korijenu nevjere i sumnje i straha. Nepoznavanje Boga zbog odvojnosti od njega, zbog neljubavi. I zato u neljubavi, dok si u otporu, što se očituje kroz nevjeru, sumnju i strah, ti ne možeš primiti zračenje Božje ljubavi, iako si okružen, i on ti ne može uslišiti molitvu iako želi. Vi ovdje morate prebivati. A ne kao, joj, super predavanje bilo, baš je bilo ono, čovječe, tak me to prožilo, sve me negdje po leđima. Prijatelju, ovo je poticaj da uđeš u sobu, da sve ove objave izdvojiš, da 100 puta čuješ ovo što ti je objašnjeno, jer ti ovo nema gdje objasniti, ovako filigranski. Točno u centar problema, ovo je točno u centar problema. I ti točno tu moraš iščupat korijen problema, i kad se tu spojiš, onda svaka molitva prolazi. O, volimo te, Isuse. Dakle, ni najmanja sumnja ne smije se javiti u vama. Ovo je sad bitno, pazi. Kako je moguće riješiti tu sumnju u očevu ljubav? Sumnju da će ljubav meni čini dobro. Pa da poznaš ljubav. To je samo nepoznavanje ljubavi, zbog ne ljubavi. Kako ja mogu riješiti sumnju u to da će mi savršena ljubav dat sve što mi je dobro kad ga, zašto ga moram zatražiti? Da mi ne da na silu, on bi meni ugura cijelog sebe, ali to bi me ubilo. Tražim ne zato da ga umilostivim, nego da otvorim srce da mogu primiti. Ste razumjeli? Kako se otklanja sumnja da će mi savršena očeva ljubav, oca koji me beskreno ljubi, dat sve što mi treba? Pa prijatelju, ti
zaostao u razvoju. Koji dio ti ne razumiješ prirodnog roditeljstva? Samo trebaš stat i prebivati u toj ljubavi. Objavit će ti. Zamisli taj stih, jer križ je objava ljubavi. On tri put kaže o križu, ovo je ljubav. 1. Ivanova 3 stihovi 16 do 18, 1. Ivanova 4 stihovi 9 do 10 i Rimljanima 5 stihovi 6 do 8. On tri put kaže, ovo je ljubav. Po ovom smo upoznali ljubav, kao što se on žrtvao, dao je život za griješnike. On nije čekao da ga vi ljubite, on se dao vama. I sad prebivaš, isplatit će ti se kad uđeš u tu ljubav. Pazi sljedeće, kako se rješava sumnja koja je otpor kojega on ne može na silu slomiti, jer je iza njega ne ljubav, a ljubav mora biti slobodna. Pazi. Ni najmanja sumnja ne smije se javiti u vama. Morate se unijeti u ljubav vašeg Oca i Stvoritelja. To ti se isplati. Unijeti. To znači ući u tu ljubav. Kušati je. O, volimo te, Isuse. Kaže u psalmu 34.8, meni se sviđa novi živi prijevod, kaže kušajte i kaže probajte kako je sladak gospodar. Inače, normalni prevodi su kao dobar, ali meni se sviđa sladak. Slušaj, ovo je ključ problema. Tu smo, znači greška je u nama, nikad u njem. On nam sve želi dati i sve nam je osigurao. Ali ne može preko naše volje. Ne može mimo zakona vječnog reda. A mi ga kršimo dok smo u nevjeri, time u sumnji, time u strahu. Jer iza toga je neljubav. Jer tko ima ljubav, on niti je u sumnji, niti je u brizi, niti je u strahu. Niti je u nevjeri. Jel razumijete gdje je problem? Dakle, mi to stanje koje se očituje kao sumnja, nevjera, briga i strah, to su očitovanja, mi to stanje moramo otkloniti, a on nam nudi rješenje. I kad mi to otklonimo, kad uđemo u tu ljubav i ta ljubav uđe u nas i kad zamolimo iste ljubave, onda nema sumnje i on uvijek uslišava molitvu, jer tad djeluje zakonito. Zakonito. A on ne može van zakona. Dakle, hvala tebi Isuse. Morate se unijeti. To znači stati, razmisliti, promišljati, čekati. Mislim, ljepota je to, promišljati o tome. Mislim, to je najljepša priča ikad ispričana. Ja znam, kad sam ja ranije gledao filmove kad sam gledao, hvala tebi Isuse, onda sam filmove koji su nekako meni odjekivali u srcu, ja sam ih non-stop gledao. Non-stop. Dakle, nisam ih gledao 1, 2, 3 puta. Ja sam ih gledao 30, 40, 50 puta. E, ovaj film trebate tako gledat. Non stop. I što ga više gledate, a taj fenomen je prisutan i kad gledaš normalne filmove, što ga više gledate, to više detalja vidite. E, tako i ovdje. I kad mi napravimo spoj sa ovim božanskim scenarijom, prijatelju moj, te dobit ćeš Oscara za najbolju sporednu ulogu. Isus je dobio Oscara za glavnu ulogu. Hvala tebi, Isus. Dobro, pazi. Morate se unijeti u ljubav vašeg Oca i Stvoritelja i vašeg Uzdržavatelja, ljubav koju On ima prema svojim stvorenjima. Ako ste sposobni osjećati se obuhvaćeni ljubavlju očevom, recimo ja jesam, ja vam govorim iz iskustva. Dakle, kad je mene obuhvatila ljubav očeva, ja sam po objavi te ljubavi u srcu razumio jasno da ta ljubav mene ne može, neće i ne smije ostaviti nezbrinutog, nezaštićenog. To je nemoguće. Stoga ja uopće ne molim za to. Ja stojim u tome. Ste razumjeli ovo? Ja mu na tome zahvaljujem. Ja u tome uživam. Ja ga zbog toga hvalim. Ja sam u tome. Ovo je jako važno. Dakle, i kad ti imaš
tu objavu u srcu, e onda znaš da će ti On koji te toliko ljubi dati sve što je tebi potrebno za tvoj zemaljski hod, jer svima nam je različit. Nemoj se uspoređivati s drugima. Ako ste sposobni osjećati se obuhvaćeni ljubavlju očevom, svaka će sumnja u vama nestati. Ja vas molim da ovo razumijete. Bez ovog bi seminar bio oštećen da vam ovo nisam rekao. Dakle, ovo je važno, jer ovo nije objašnjeno u objavama koje su u ovom poglavlju, trećem poglavlju knjižice broj 86, ali je to ista objava. Sve to dio ovog otkrovenja čiste istine. I onda mi moramo znati pravilno razdijeliti riječ Božju. Hvala tebi Isus. Kaže u 2. Timoteju 2.15, King James Pavle piše Timoteju, starješini zajednica, ujedno svom djetetu, po vjeri, hvala tebi Isus, kaže Timoteju, proučavaj i to riječ Božju, da se pokažeš prokušanim kao sluga koji se nema čega stidjet, koji pravilno razdijeljuje riječ Božju. Tako je ovo, trebaš pravilno razdijeliti. Znaš, moraš znati spojiti. Ovi neki nešto spaju pa im eksplodira u glave. Pa, dok spajaju, onda oči idu u križ. Ti moraš znati razdijeliti, spojiti, jer ti se može nešto i štetno dogoditi. Ako ste, ovo je jako, jako, jako važno, ja bih htio da ovo dobro čujemo i da onda ostavimo vrijeme za to, jer u tome grmu leži zec. Dakle, ako ste sposobni osjećati se obuhvaćeni ljubavlju očevom, svaka će sumnja u vama nestati. A ona nam je prepreka. To je sumnja u što? Dakle, moraš stati i vidjeti u što sumnjaš. Sumnjaš da će ti Otac dat, jer te ljubi, ono što je potrebno za tvoj život. To je užas. To je ateizam u stvari. Užas. A to je zbog neljubavi u nama. To je zbog neljubavi u nama, jer zbog neljubavi mi nemamo tu ljubav, pa bi imali i objavu u srcu. Ako ste sposobni osjećati se obuhvaćeni ljubavlju očevom, svaka će sumnja u vama nestat, pošto će vam tad moja ljubav sve objasnit. Prijatelju moj, pa ti kad imaš tu ljubav u srcu, pa ti znaš da nema vječnog prokletstva. To je ono, abeceda. Abeceda, to ono, to u prvom razredu na nebu znaju. To je ono osnovno znanje. U vrtiću još. To je ono jednostavnije od jednostavnije. A nama je to najviša nauka i većina u crkvama to ne razumije. Zamisli to. Ovo je jako važno. Dakle, ja ne bih htio da ovo propustite. Spajamo dvije objave, nećemo cijele, kao uvodna riječ, da vi meni ne pobjegnete, a ja da vama ne objavim da je to u knjižici broj 64. Dakle, spajam objavu 7417 i spajam objavu 4150 iz knjižice broj 64, jer to su iznimno važne objave da uspijemo. Ako ste sposobni osjećati se obuhvaćeni ljubavlju očevom, a prije toga kaže uronite. Uronite kroz promišljanje, uronite kroz riječ i uronite kroz život ljubavi. 1. Ivanova 4.16 i 1. Ivanova 4 stihovi 7 i 8. Pazi. Svaka će sumnja u vama nestat, pošto će vam tad moja ljubav sve objasniti. Jer kad živimo u ljubavi, onda se nastane i Otac i Sin. A pri tome se misli i ljubav i mudrost. I ljubav i objava. Otac i Sin, i ljubav i objava. Pošto će vam tad moja ljubav sve objasniti, tad znate, tad ne misliš, tad ne vjeruješ, tad znate da ja vama ne mogu nego li dat sve za što molite, pošto prava ljubav nikad ne zakazuje. Da misli, svatko koji ikad volio, bio u nekoj vezi, kad su bili oboje zaljubljeni, znaju da se ljubav ne uskraćuje, da želi dat sve. Prava ljubav se nikad ne zakazuje, nego se želi sjediniti sa predmetom svoje ljubavi i da vam ja, dakle, neprestano želim dopustiti ono što je za vas dobro, kako ne bi došlo do štete. Hvala tebi, Isuse. Vraćamo se na ovu objavu. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. Ajmo ovako. Ako
druga objava, vraćamo se, prva objava, vraćamo se na nju. Ako molite svjesni ovoga, čega? Te ljubavi. Onda ćete također znat da ja ne mogu odbit ništa za što molite, budući moja ljubav želi odvratit sve poteškoće od vas. Moja ljubav vas želi usrećit i moja sila je tako velika da za mene ništa nije nemoguće, čak ako se to čini nemogućim za vas ljude. To već znamo, ono što ljudima nemoguće, Bogu je moguće, Marko 10.27 recimo. Pazi, pa ipak vi ste nesposobni dokučit moju bezgraničnu ljubav i to uzrokuje da sumnjate. Dakle, ovo je jako važno da mi razumimo gdje je problem. Ovo je korijen, sam korijen problema neuslišene molitve. Sam korijen problema. Pa ipak vi ste nesposobni dokučit moju bezgraničnu ljubav i ovo uzrokuje da sumnjate, što slabi vaše povjerenje u ispunjenje vaših zahtjeva i pritom također ograničava moje djelovanje. Zamislite. Dakle, to je razlog zašto je njegovo djelovanje ograničeno i unatoč tome što nas želi bogato obdariti, ne može zbog naše neljubavi, iz nje sumnje i nevjere, brige i straha. Ja hoću da vi točno znate koji je korijen problema, da ne bi stalno plivali na površini i nikad ne otkrili uzrok i ode život u poraz. O, volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Vi jedino uvijek primjenjujete yard mjerilo, dakle mjerilo koje je primjenjivo na vas ljude. Dakle, mi gledamo na njega i na ono što čini i na ono što može učiniti kao na ljudski element. Znaš, kao imamo situaciju, on je rekao, i onda citirao što je čovjek rekao. On je rekao i daje ljudsko mišljenje o situaciji o kojoj je Bog i Otac dao drugo mišljenje. Ali kad ti tražiš ljudsko mišljenje u svezi tvoje nevolje, to dokazuje da ne poznaješ Oca. Da si odvojen od njega. To je u korijenu nevjere. To je zašto mi u okolnostima koje su za nas nepovoljne, nismo sa riječju na usnama i ne stavimo riječ u praksu. Nema drugog uzroka. I to je razlog zašto smo mi poraženi u životu. I ja sam sad odlučio dokončat to, taj problem. Znate već kućne grupe, lijeva strana, desna strana je korak u ljubavi, lijeva je korak u vjeri. Pa desna korak u ljubavi, da ne samo da cotamo, znaš. Jer cotavi se zovu oni koji recimo nemaju ljubavi, oni šepaju na desnu nogu, a šepavi na lijevu su koji nemaju vjere. To vam je značenje šepavaca u riječi Božjoj, čisto da znate. Ako do sad niste znali, ja ne želim da mi budemo šepavi ili cotavi, nego da budemo, hvala tebi Isuse, čvrstih nogu, da skačemo radosno, da letimo. Dakle, vi također ograničavate, ima krasna priča za ovu još kraj uvodne riječi, pa ćemo preći na knjižicu. Vi također ograničavate moju ljubav, budući nemate nikakve ideje što znači ljubit bez ograničenja. Zato, jel vi mislite da ja slučajno stalno naglašavam da je ovo čista istina, a očevo je bezgranično? Jel vi me nikad čujete što ja govorim? To nije čista istina očevoj ograničeno. I to je ova koju poznaju u crkvama. Jer on dođe do vrata pakla i onda počne plakat. Jer ne može dalje. Jeste razumjeli? Onda dođe i onda ne može. To je nemoguće. Ovo je čista istina očevoj bezgranično ljubavi. Čujte me što govori. A mi ne smijemo na tu ljubav, a to se čini, primjenjivati ljudsko mjerilo. Jer onda oni kažu, da li on je pravedan, i onda misli kako je on pravedan, ti ćeš meni, ja ću tebe. Znaš, i tu smo mi poraženi, jer ta neljubav, ta nevjera je neznanje. Zbog toga je neznanje. I onda mi ne spoznajemo, i onda smo daleko od njega, i onda ljudska sredstva, i evo ti ljudskog života, koji se greškom naziva kršćanskim. Pazi. Vi također ograničavate moju ljubav, budući nemate nikakve ideje što znači ljubit bez ograničenja i podarit bezgraničnu ljubav. Dakle, ja očekujem od njega samo najbolje i onda daleko više, da me na svakom koraku iznenadi. Znači, ovo najbolje je norma, ono osnovno.
To je osnovna oprema kad kupiš auto. A ovo sve drugo, ja isto očekujem jer me ljubi, stalno više. Ko što kaže Efežanima 3.20, po njegovoj silnoj moći, on uvijek daje više nego mi mislimo i molimo, a proširena, kaže, mislimo, molimo, sanjamo i žudimo. Dakle, mislim, znaš da mi možemo i dobro sanjati i žuditi, znači još više od toga. Zamisli, e to ja očekujem od njega. Ne ljudsko mjerilo, nego najviše, najbolje, i onda daš iznenađenje preko. I to stalno, na svakom koraku. E, to je moj otac. Zato ga i volim. Zato mi ti ne moraš ujutro kucat na vrate, da hajde, digni se, idem u služi. Prijatelj, ja skočim, ono, hvala tebi, Isuse. Di je, ajmo. Ali za mene ne postoje nikakva ograničenja, nit za moju ljubav, nit za moju silu. I prema tome meni, kaže otac, ništa nije nemoguće. Jer kad mi vidimo, ajmo ovako, kad mi vidimo nemoguću prirodnu situaciju, najbolje bi bilo da joj se obratimo ko vragu, jer je u svijetu. E, sad ćeš ti vidjet kad ti ja, slušaj ti nemoguća prirodna situacija, sad ćeš ti vidjet kad ti ja pozovem mog svemogućeg oca. Ti znaš ko je meni otac? Jel ti znaš ko je meni otac? Bilo bi nam najbolje tako. Mislim, tako bi bolje shvatili. Da mi malo promijenimo ovaj naš zaribani način razmišljanja. Ali za mene ne postoje nikakva ograničenja, nit za moju ljubav, nit za moju silu, i prema tome meni ništa nije nemoguće. Pazi, baš kao što, ovo je jako važno, baš kao što ja ne ograničavam moju volju da ljubim one od vas koji mi se mole iz dubine vaših srdaca i sa potpunim povjerenjem da ću pomoći. Dakle, naše uporište nije situacija, nije riječ Božja, nego onaj koji je izgovorio riječ, njegova ljubav mora biti naše uporište. Je li kaže da budemo utemeljeni, ukorijenjeni u toj ljubavi? O, volimo te Isuse, Efežanima 3 stihovi 18 i 19. I sa potpunim povjerenjem da ću pomoć, da ću uslišit vaše molitve. I evo ga opet, znači ovo nam je tema na seminar. Jedino je vaše povjerenje koje se mora osnažiti. Čvrsto uvjerenje da ja čujem vašu zamolbu i da ću vam doći u pomoć što god to moglo biti. Vaše povjerenje može prevladat sve. Zašto? Jer kontaktira onoga koji je sve moguće. Vaše povjerenje može prevladat sve, budući da ćete vi onda jedino djelovat sa mnom osobno. I tako ćete također vi biti sposobni poduzet što vi želite. Dakle, kad mi djelujemo kroz čvrstu vjeru u zajedništvu sa svemogućim, mi dijelimo njegovu svemoć. I zato kaže u Mateju 17.20, i zato vama neće ništa biti nemoguće. To će uvijek biti blagoslovljeno od strane mene. Vi ćete jasno osjetiti moju ruku nakon iskrene i povjerljive molitve meni. Bit ćete vođeni kako će to biti u vašem najboljem interesu i sve brige će otpast od vas, tako da možete hodat kroz zemaljski život radosno i neopterećeno. To on želi. Uvijek se držeći za moju ruku i nikad opet ne odustajući, budući da se neprestano sjedinjujete sa mnom u molitve. E sad, vezano za ovu ruku, danas sam bio na jednom sastanku i pala mi je na pamet jedna priča iz mojih ranijih dana, još prije Krista. Ja sam došao u posjed jedne knjige, krasna je knjiga, to je Društvo liječenih alkoholičara, Alkoholik Anonymous, tako je ta organizacija svjetski poznata. I oni su imali jednu knjigu, imale plave korice, tvrdi uvez, gdje su imali, naravno, posvećeno njima i njihovom radu na onim skupovima, imali su
jako puno priča poučenih iz svih religija, iz svih duhovnih pravaca, i stvarno je krasno, pogotovo u tom periodu mog duhovnog traženja, to je bilo jako zanimljivo. I ovako ide priča. Ovo krasno oslikava naš život. Dakle, šetao se je čovjek jednom gorskom padinom. Vjerovatno je promatrao prirodu i gledao okolo, udisao svježi zrak, i nesretnim slučajem mu se noga okliznula i počeo je padati u provaliju. I krajnjim snagama se uhvatio za jedan grm i odahnuo je na trenutak, drži se za grm, i onda je pogledao dole i vidio je veliku provaliju i shvatio je da se neće moći držati stalno. Da je jedno ograničeno vrijeme koliko će se on moći držati, i da onda zbog težine ili grm popusti, mora past. I počeo je vikati: u pomoć, u pomoć, je li ima itko gore? Je li ima itko gore? Je li ima ikoga? U pomoć, u pomoć. A bio je nevjernik. Je li ima itko gore? I nakon nešto vremena, bila je cijelo vrijeme tišina, i nakon nešto vremena, hvala ti Isuse, javi mu se Bog, kaže: ja sam ovdje. Tu sam ja za tebe. Kaže: hvala, ono, kao super, ono, kaže, kaže, pomozi mi. On kaže: pusti ruku. Kaže on: ali ne razumiješ, ako pustim ruku, ja ću se razbiti. Kaže on: pusti ruku. Kaže on: ali ne razumiješ, ako pustim ruku, razbit ću se. To smo mi, naš, ljudska sredstva. I sad opet tišina, tišina, i vidiš njega: je li ima još netko gore, u pomoć? Je li ima još netko gore? Je li vam ovo izgleda ko mi? Evo, Isuse, u pomoć mi. Spas. Jer dok ne pustiš svojim snagama, ne može te uhvatiti. Tebi se čini da ćeš se razbiti, ali tu idem. Milost Božja i snaga Duha, jeste razumjeli? A mi bi se držali, onda bi mi, znaš. Isuse, u pomoć, mi smo u velikoj potrebi. Evo, ja te molim da spustiš na sve nas svog Duha, svetog Božjeg Duha istine, kako si obećao da ti nas prosvjetliš, Isuse, u svezi molitve u Duhu istine, da ti možemo pristupati kao djeca, povjerljivo, čvrstom vjerom, iz tvoje ruke primiti svaki blagoslov koji nam je toliko potreban za ovo uspješno zemaljsko hodočašće. Evo, tebi na slavu, hvalu i čast ja podižem ovo svjetlo tvoje ljubavi visoko na svijećnjak, da rasprši ovu gustu tamu koja vlada u svijetu i nažalost u mnogim vjernicima. Isuse, beskrajno ti hvala na ove riječi čiste istine, jer ovo je prava milost da nam govoriš ovako otvoreno, jasno, kako si obećao u Ivanu 16:25, podsjećajući nas na ono što si rekao u Svetom pismu, osobno nas podučavajući o svemu po Ivanu 14:26 i uvodeći nas po Duhu svome po Ivanu 16:13 u svu istinu. Isuse, tebi na slavu, hvalu i čast. Slušaj, pronalazeći, volimo te Isuse, još ćemo ovo, pa idemo na našu zadnju objavu u knjižnici u trećem poglavlju, pronalazeći ovu jednostavnu vezu sa mnom. To je jednostavno. Mislim, uopće nije komplicirano kad se mami obratiš koja te voli da ti nešto napravi, a ona te voli, jedva te čeka napraviti, i onda ti to uživaš kad ti je napravila. Meni to ne izgleda komplicirano. Jel to vam je izgleda komplicirano? To znači budite poput male dječice. Matej 18:3, jer njihovo je kraljevstvo Božje. To znači oče. Pazi. Pronalazeći ovu jednostavnu vezu sa mnom, vi ćete biti sposobni moliti ispravno i onda ćete mi govoriti na najjednostavniji način i ja ću vas čut i neću produžiti vrijeme kako bi pomogao mome djetetu. Oče, hvala ti. Evo, ovo sam vam htio ne propustiti reći. Tako da kad uzmete knjižicu broj 86 večeras, a imamo ih za sve, da znate da se na ovo treće zadnje poglavlje u knjižici vežu neka poglavlja iz knjižice broj 64. To je isto otkrovenje i da je za nas uputno imati cijelu sliku.
da bi što bolje razumjeli što nam je za činiti, da mi otklonimo sve probleme i smetnje koji su u nama i da onda možemo ispravno moliti i primiti sve što nam tako rado, milostivo naš Otac u svojoj ljubavi želi dati, da uspijemo, da mu se vratimo, da postignemo cilj našeg života. Dakle, imamo još jednu objavu iz zadnjeg poglavlja, ona je prva u poglavlju. Treće poglavlje knjižice, objava 924, blagoslov duboke vjere. Blagoslov duboke vjere, ispunjenje molitve, znanje. Znanje. Blagoslov duboke vjere ljudi će osjetit kad su u velikoj nevolji, kad su zemaljski bez pomoći i s povjerenjem se obraćaju božanstvu. Njihova vjera jedino je sidro koje predstavlja najsigurniji spas. I čovjek ne zna, to smo mi, do koje mjere je često on sam uzrok za to da se na njegovu molbu za pomoć odgovara. Ponovit ću, jer nam je to tema za ovaj seminar. To nam je tema. Blagoslov duboke vjere. Evo i klima je utihnula da me bolje čujete. Blagoslov duboke vjere ljudi će osjetiti, to smo mi, kad su u velikoj nevolji. A mislim, kad nisi u velikoj nevolji, kad sve možeš ručno napraviti, ne osjetiš blagoslov velike vjere, nego treniraš mišiće. Je li tako? Kad recimo možeš otkloniti smetnje sa kamilicom, pa nije neka vjera, ali tako? Ideš u kuhinju, skuhaš si vodu, staviš kamilicu, popratiš uputstva na vrećici i popiješ kamilicu. A? Zar nije bolje, hvala tebi, se trenirati vjeru? Tu nema nikakve velike vjere, niti nekog velikog problema, jeste razumijeli? Ali kad nas stisne i ne radi kamilica, onda je to prilika za blagoslovljenu vjeru. Blagoslov duboke vjere ljudi će osjetiti kad su u velikoj nevolji, kad su zemaljski bez pomoći. Dakle, nema prirodnim sredstvima pomoći. Nema ljudskim sredstvima, nema prirodno, ne ide. I s povjerenjem se obraćaju božanstvu. Da li vi razumijete, mi smo o tome evo govorili sad u Šibeniku, posebice u Splitu, u ovom trećem seminaru koji je prethodio, molitvu duhu i istini prilikom nevolje, da on tako naštima veličinu nevolje, taman da ljudske snage ne mogu to riješiti. Jeste to ikad primijetili? Je li vama to kao nešto govori, kao sljedeća misa? Zašto on baš naštimao tako, jer on to naštima, znate, on je sad naštimao tako da jednostavno ljudskim snagama ne ide. Nevaljalac. Jeste ikad razmišljali zašto on baš tako namjestio? Pa susreće nas u našoj nevolji. On očekuje da mi dođemo k njemu, da smo u zajedništvu s njime, a ne vlastita snaga. Pala bića su uvijek u vlastitoj snazi, zato su i pale. Željeti živjeti svoj život vlastitom snagom, u vlastitoj pameti, bez Božje pomoći kroz molitvu, je dokaz da si palo biće. I da ne ostaneš palo biće i ne propadneš opet u bezdan, on te susreće sa nevoljama koje tva vlastita snaga i vlastita pamet ne mogu riješiti. Jesi li ti to dosta shvatio? Pa trebali ste već dosta shvatiti. Blagoslov duboke vjere ljudi će osjetit kad su u velikoj nevolji, kad su zemaljski bez pomoći i s povjerenjem se obraćaju božanstvu. Njihova vjera ljudi jedino je sidro koje predstavlja najsigurniji spas. I čovjek ne zna, pa mi sad to i naglašavamo da čovjek zna na kraju, i čovjek ne zna do koje mjere je često on sam uzrok za to da se na njegovu molbu za pomoć odgovara.
jer nedostatak vjere, to je kod nas, ugrožava ispunjenje njegove molitve. Dok je čvrsta, neuzdrmljiva vjera sama u sebi ispunjenje. Nedostatak vjere ugrožava ispunjenje njegove molitve. Dok je čvrsta, neuzdrmljiva vjera već sama u sebi ispunjenje. Jer oni koji vjeruju u gospodara su njegova prava djeca, kojoj otac ništa ne uskraćuje, te tako tjelesno i duhovno uslišava njihove molbe. Ovaj odlomak je baš veličanstven. Toliko je veličanstven da ću ga sad opet ponoviti. Blagoslov duboke vjere ljudi će osjetiti kad su u velikoj nevolji. Dobro, što kad je nevolja velika i veća od mene? Pa nevoljo, sad ću ti zvat mog tatu. Pa ćeš ti vidit, hvala ti Isuse, s kim se ti nosiš. To je to. Ovako ćete zapamtiti ovu dječju slikovnicu, hvala ti Isuse. Kad su zemaljski, to znači vlastitim i snagama drugih ljudi, kad su zemaljski bez pomoći i s povjerenjem se obraćaju božanstvu, njihova vjera, dakle na nama je obaveza, njihova vjera jedino je sidro, jedino je sidro koje predstavlja najsigurniji spas. I čovjek ne zna do koje mjere je često on sam uzrok za to da se na njegovu molbu za pomoć odgovara. Jer, tu gledamo da bi to otklonili, jer nedostatak vjere ugrožava ispunjenje njegove molitve. Dok je čvrsta, neuzdrmljiva vjera već sama u sebi ispunjenje. Dakle, onaj ko, Ivan 6.47 kaže ovako, slušaj, tko vjeruje ima. Ovako kaže, tko vjeruje ima. O, volimo te Isu. Znači, tko vjeruje ima. Znači, čvrsta vjera je ispunjenje. Uopće te ne zanima kad će se dogoditi, za 5 minuta, 10 minuta, 2 tjedna, imaš. I to se vidi na tebe. Tko vjeruje ima. Tko vjeruje ima. Znate što se događa kad ne vjeruješ? Onda se nadaš. Onda gledaš ovako. I točno vidiš na čovjeku, je li ima ili nema. Hvala tebi, Isuse. Je li vi vidite kad ste za ručkom, kad se netko najavi, kad netko, hvala tebi Isuse, još nije jeo, a jako je gladan. Ovaj koji nije još jeo, jako je gladan, stalno gleda u hranu ili čeka da dođe, ono, ne može se uopće koncentrirati na tebe. Ovaj koji se najao, mislim, ne preždera, ono, mislim, napio, ne, ono koji se, ono je laganica, fino, umirena. To se kuži na čovjek, je li tako? Dok je čvrsta, neuzdrmljiva vjera već sama u sebi ispunjenje, jer oni koji vjeruju u gospodara su njegova prava djeca, kojoj otac ništa ne uskraćuje, te tako tjelesno i duhovno uslišava njihove molbe. Zemaljsko dijete koje je u vjeri pak nikad neće u prvi plan stavljati svoju vlastitu volju, nego će se u svim molbama i prošnjama podređivati božanskoj volji, te zahvalno i podatno iz očeve ruke primat sve. To je onaj stupanj o kojem smo govorili sad u Šibeniku, naravno, probuđenih koji su svjesni da je otac i mudri i ljubavni, da je sve uredio za njihovo dobro i ne pretpostavljaju svoje žudnje njegovom uređenju i podlažu se u potpunosti i tako ulaze u njegovu volju, i kad su ušli u njegovu volju ili predali otpor svoje volje, e onda im otac koji ih ljubi može dati apsolutno sve što je za njih dobro. A time gospodar nagrađuje njihovu vjeru i u nevolji i bijedi ih ne ostavlja napuštene i bespomoćne. Pa kako može? Znate kad smo mi jedino ostavljeni? Kad mi njega ostavimo
i onda je otpor u nama i onda su vrata srca i života zatvorena i on zbog našeg otpora ne može djelovati. On nas nikad ne ostavlja. Mi smo njega ostavili. Nije li tako rekao? Tako rekao sasvim izvjesno. Malahija 3.6. Ja vas ne ostavljam, sinovi Jakovljevi, ja se ne mijenjam, vi ste se promijenili, vi ste mene ostavili. Jel' tako? Približite se Bogu i on će se približiti vama. Jel' tako kaže? Uvolimo. Vi se njemu približite, on će se vama približiti. Na nama je obaveza. Na nama je težište. A time gospodar nagrađuje njihovu vjeru i u nevolji i bijedi ih ne ostavlja napuštene i bespomoćne. Tako da onda čovjek može sračunat. Pa onda ja evo sračunavam, pa vam govorim iz proračuna. Pa onda čovjek može sračunat da baš odsustvo vjere sve osjetnije rađa zemaljsku nevolju. Zašto? Pa ona je i posljedica, kao što smo rekli sad u Šibeniku, a isto tako i sredstvo za otklanjanje duhovne nevolje, a duhovna nevolja je neljubav i proizlazeća nevjera i proizlazeća sumnja, strah i briga. Nije li tako? Tako da onda čovjek može sračunat da baš odsustvo vjere sve osjetnije rađa zemaljsku nevolju. On će shvatiti, jer ovo buni ljude koji su bez ljubave, on će shvatiti da je naizgledna tvrdoća ili grubost i neljubavnost božanstva, koja je znači i uzrok toga da čovjek često božanstvo uopće i odbacuje, prizvana od samog čovječanstva. Što hoće? Da im on ne može uslišiti molitvu, što oni prebacuju na njega kao okrutan i nevoli, ne može zbog njihove nevjere koja je neljubav, jer da im usliši molitvu u njihovoj neljubavi, to bi samo pojačalo njihovu nevjeru, utvrdilo ih u svijetu, poguralo na krivom putu i još više ih uzoholila. Jeste ovo razumjeli? Dakle, uvijek je na nama težište. Ja bih volio da mi ovo razumijemo. Sve ovo, sva ova 4 seminara i 15 predavanja i cijela knjižica gledaju u to da mi razumijemo gdje je problem. Jer ga nitko ne može namjesto nas otkloniti. Ponovit ću, važna rečenica kad gledamo nevolju oko nas i jadne ljude. Nisu oni jadni zbog toga što im se događa, nego zbog onoga zašto im se događa. Pazi, tako da onda čovjek može sračunat da baš odsustvo vjere sve osjetnije rađa zemaljsku nevolju. On će shvatit da je naizgledna tvrdoća i grubost i neljubavnost božanstva, koja je često i uzrok da ljudi uopće i odbace Boga. Meni je u jednoj obitelji bilo rečeno da su bili vjernici dok im se nešto nije dogodilo sa djetetom i onda da su otpali od vjere. Ja kažem, ne. Vama je nevolja pokazala da niste ni imali vjere. Jeste razumjeli? Vama je nevolja pokazala da niste ni imali vjere. To je bilo prokušavanje vaše vjere. I onda ga oni kao odbace. Prijatelju moj, nisi ga ti. Pa kad ćeš mu vjerovat nego tad? Ja ti vjerujem kad mi sve ide. Što sam ti uzvjerovao. Ali čim mi ne ide, nema Boga. Mislim da ga ima, on bi to činio kako ja hoću. Vidi kako je okrutan i neljubav. Kako on to može činiti njemu? A što je s ovim ovama? Da se mene pita, ja bi ovoga kaznio. A ovome s kojim sam dobar, njemu bi dao. Zato te se i ne pita. Jer bi sve upropastio, hvala tebi Isuse, sve bi se raspalo. Da Bog ljubavi ne može uslišiti molitvu onih koji se mole u dubokoj vjeri, pazi, nego samo da, hvala tebi Isuse, da Bog ljubavi ne može uslišiti molitvu onih koji se ne mole u dubokoj vjeri, nego samo pokušavajući traže da im se ispune njihove želje. Ono kao proba, ako ne ide, ne ide, pa idem ponovo ljudskim sredstvima. Dakle, pokušavanje ne vodi k cilju. On ne može, Bog ljubavi ne može, pazi, ovo je jako važno. Jakovljeva 4.3 kaže, nemate jer ne ištete. To bi bilo molite. A kaže, ištete i ne primate, jer rđavo ištete da na vaše požude potrošite.
Dobre, čekaj, da ištem ili ne ištem? Pa ište, ali pravo, prijatelj. Da Bog ljubavi ne može uslišiti molitvu onih koji se ne mole u dubokoj vjeri, nego samo pokušavajući traže da im se ispune njihove želje. Pazi, to bi bila opasno za čovjeka kojega? Kojemu je nevolja materijalna, tjelesna, koja je posljedica duhovne i sredstvo otklanjanja. Zašto posljedica? Jer je iza toga njegova neljubav, njegove pogreške i razno razne nesavršenstva. Zašto sredstvo otklanjanja? Pa ne želi on da ga to poklopi, ne želi on da mu ne ide. Pa se on potrudi i nađe u sebi što je protivno Bogu, što ga ometa da živi ispravno, i onda u tom nastojanju on sebe usavrši, dođe do položaja da mu nevolja može biti otklonjena. Koja je bila i uzrok, uzrokovana njegovim nezadovoljavajućim stanjem, a i sredstvo da ga promijeni. A da on usliši molitvu, kad on moli tako nikakav stav, uopće se ne želi promijeniti, jer on je kao naš negdje, on sad tu nešto pročita, on kao zna što, onda bi mu to naštetilo. To bi bila opasno za čovjeka, jer to bi oholost, nevjeru i čisto materialistički način razmišljanja uvijek samo poticalo umjesto da smanjuje. I uvijek bi bilo na duhovnu propast. Što naravno čovjek ne prepoznaje, zato što je nepovezan, pa i neprosvjetljen. Jer neprosvjetljenost je isto posljedica odvojenosti od Boga. Jer čim se spojiš, Duh Sveti Boži utječe i onda te iznutra uvodi u istinu. Imaš svjedočanstvo u sebi. Po Ivanu 15, stihovi 26 i 27. Pazi sad ovo, sad govori o znanju koje je isto posljedica vjere. Jer puno puta ljudi pitao, kako to znaš? Pa znam tu. Kako ja to ne znam? Pa nisi spojen. Se razumije? Da, tamo piše. Pa to piše, ali ti ne razumiješ. I nećeš razumjeti dok se ne spojiš. I ako čovjek ne prepozna i na sebi samome ne osjeti snagu vjere, i duhovno pitanje mu ostaje neriješeno. I onda ljudi ništa ne razumiju. On osnovne stvari ne može razumjeti. I duhovna pitanja mu ostaju. Jer on traži vjeru. Da, ali kako je on sad? Zašto je on sad mora na križu? Pa kako je on sad... Prijatelju moj, to ti svojom pameću nećeš razumjeti. I duhovno pitanje ostaje mu neriješeno, jer shvaća tek onda kad uzvjeruje. Zamislio, jer kad uzvjeruješ napraviš spoj, a prilikom spoja izlije se duh i uvedete u istinu. Jeste razumjeli? Ovo je baš jako važno. Duhovni rezultati zemaljski se ne mogu dokazati. Pa mene pitao, kako ti znaš da smo mi bili? A znam, a što ću ti reći? Znam, imam tu objavu. I mogu ti objasniti, time dokazujem da znam, jer je sve logično, jasno, povezano, primjetljivo na prirodnoj razini, kad ti pokažem zakonitost. Tu, ali to je zbog ovog. Duhovni rezultati zemaljski se ne mogu dokazati i samo duboka vjera može popuniti praznine koje nedostaju ljudskom razumu, a samo u duhov, pazi, u dubokoj vjeri nalazi se i moć zato da se bude mudar iznad ljudskog znanja. Volim te Isuse. Ajmo, dat ću vam primjer da me bolje razumijete ovako. Čovjek ako ne hoda u vjeri ne može spoznat očevu ljubav koja tom djetetu daje potpunu opskrbu i zaštitu na putu. I kad on krene u vjeri u istinu i upozna hodajući u vjeri očevu ljubav, onda on ima u sebi znanje očeve ljubav, ima službu i drugima može objaviti tu ljubav. Jeste razumjeli? Dok ovi koji stoje doma, knjiški miševi, oni ništa ne mogu objasniti. Možda znaju nešto, ali nemaju živo iskustvo. Kako je došlo do toga? Pa ja sam se zaputio u vjeri. Prijatelju moj, kad sam ja krenuo s ovom misijom, nije bilo ničega. Nikoga. Nit sam ja imao ideju što će iz toga proizaći. Ja sam samo vjerovao. Ovako vam je bilo. Dakle, ovako, ovo je točno bilo. Dakle, ključ ove misije je u knjižici broj 35. Rad u vinogradu gospodnjem u posljednjim danima, prvi dio. Objava u srcu ili poziv u srcu i onda nesebično razdjeljivanje božanske riječi. Ovako vam je točno bilo da vam objasnim odakle ova mudrost, ovo znanje, ovaj protok. Dakle, kad sam ja sam tražio i kad sam našao ili spoznao, tko traži zna da je našao. Kad sam ja spoznao, kad se meni objavilo
To je meni dalo takvo ispunjenje, ali i takvu spoznaju i takvu ljubav, da sam ja vidio da su ljudi bez toga zakinuti. I ljubavlju koja me prožila, ja sam znao da ono što je mene blagoslovilo, ja njima trebam dati. Međutim, to je trebalo biti dano nesebično, bez naknade. A materialistički um to ne razumije. Kako ću ja, ako ja ulažem u to, kako ću ja živjeti? Ko će to platiti? A izričito je rečeno da mora biti besplatno, da nikakav interes ne treba biti tu. I ja sam u srcu imao objavu da ako ja krenem davat nesebično, da će on meni nadodat sve što je potrebno, da ja tako mogu nastaviti i da će tako biti do kraja. I kad sam ja krenuo i kad je on mene pokrio, ja sad imam objavu u srcu, istinito znanje o očevoj skrbničkoj, brižnoj i zaštitničkoj ljubavi za svakog njegovog slugu, a ti nemaš. Jer je misliš naučiti doma, ne? Abraham je krenuo, Hebrejima 11.8, u obećanu zemlju po vjeri, ne znajući kud ide. Ja nisam krenuo da bi nešto dobio, da bi nastala crkva, zajednica, misija. Ne, ja sam krenuo iz ljubavi da dostavim onima oko sebe koji su isto tako slijepi i mrtvi kakav sam ja bio prije objave, ono što je mene vratilo u život. I kad sam krenuo, primio sam objave. Ovo razumijete, tako vam je bilo. I tako će i ostati. To je to. Nema tu neke filozofije. A samo u dubokoj vjeri nalazi se i moć za to da se bude mudar iznad ljudskog znanja. I tako je godinama bilo. Godinama je on mene iskušavao. Godinama. Godinama sam ja imao priliku se strašiti, brigat, hoće li biti za budućnost, hoće li biti penzija, hoće li biti ovo, hoće li biti zdravstveno. Ja sam imao godinama, godinama. Godinama priliku otpasta. Ste razumjeli? Ali nisam. Jer sam vjerovao, pazi, ja sam vjerovao u sjeme i onoga kojim je to sjeme dao. Svaka misao koja je utemeljena u dubokoj vjeri je primljeno duhovno dobro. Zamislio? I kao takvo sasvim izvjesna istina. I ako čovjek, dakle, vjeru dovede do te snage da ona ničim ne može biti uzdrmana, pritječu mu misli koje nisu ništa drugo nego njemu prinesena duhovna snaga koja u tom zemaljskom djetetu koje vjeruje na taj način omogućava da se razviju izvanredne sposobnosti. Jer kroz vjeru kontaktira njega, prima misli za način djelovanja i onda kada djeluje daje Bogu priliku da kroz njega djeluje i onda je to nadprirodan način života koji je drugačiji od života ljudi u svijetu. Takav bi trebao biti kršćanski hod. Pa je na taj način jedino vjera uzrok za čovjekovo nezamislivo nadvladavanje prepreka i gospodarenje njima. Evo da sad samo misiju gledamo. Ovu misiju prokrčit u ovom okruženju religioznosti sa ovakvim stanjem svijesti u ljudi koji su svjetovni. Pa to graniči sa to graniči sa razdvajanjem Crvenog mora. Ste razumjeli? Lakše je bilo razdvojiti Crveno more. Ste razumjeli? To je čudo živo. I ne odustat po putu kad se susrećeš. Čak otpori nisu toliko ni bit. Nego takva tama i duhovna smrt u ljudima. Pa je na taj način jedino vjera uzrok za čovjekovo nezamislivo nadvladavanje prepreka i gospodarenje njima, jer on pobjeđuje uz pomoć duhovne snage koju Otac na nebu dostavlja svom zemaljskom djetetu, pošto mu ono sa punim povjerenjem vjeruje. Kad je mene moja mama pitala, kad je shvatila o čemu se radi, iako su bili trenirani oni sa mnom, ja sam bio neobičan cijelom dužinom puta, ili rekli bi nesmješteni su se me pripremali cijelo vrijeme za nesmještenost u ovom svijetu. I kad je ona vidjela u što sam se ja zaputio, ona je pitala što ćeš ako ne uspiješ. To je bilo, znači sve sam mu dao. Ne osvrćući se nazad.
ne oslanjajući se na nijednog čovjeka, na nijednog, niti na ljudsku organizaciju. I ona mene pita, a ovo bi morali naučiti, učit ćemo to na kućnim grupama, koji je stav potreban za osvajanje. Sigurno ne kokoš, hvala tebi Isuse. I ona mene pitala, a što ćeš ako ne uspiješ? Ja sam rekao, onda ću umrijeti u borbi, ali se vratit neću. Jer on pobjeđuje uz pomoć duhovne snage koju otac na nebu dostavlja svom zemaljskom djetetu, pošto mu ono sa punim povjerenjem vjeruje. Ovo on traži. To je dječje povjerenje, temelj molitve u duhu i u istine. Prema tome, evo ga kraj, završna misao, finale cijelih ovih 15 predavanja, 4 seminara, knjižica, sad ćemo podijeliti, sad ćemo vam nešto i otpjevati za kraj, imamo i himnu Čiste istine. Prema tome svaka molitva koja se iz najveće dubine srca i bez dvojbe uzdiže k Ocu, neobično je blagotvorna. Pošto baš tad čovjek stoji u najdubljoj vjeri i blagoslovi takve jedne vjere pripadaju mu u neograničenoj mjeri. Amen. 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 O, volimo te Isuse.